večer. Dobrodošli, hvala vam što ste se okupili ovako lijepom i glasnom broju. Pozdravljam vas sve u ime nakladničke kuće Mala zvona. Ja sam Goran Čolak-Hodžić. Mala zvona izdala su knjigu o kojoj će danas biti riječi, a to je knjiga kojom obilježavamo i slavimo 30 godina pjesničkog rada Ivana Hercega, Duhovi iz Zlatne omče. Ja ovom prilikom isto tako moram ispričati i urednicu knjige Sanju Lovrenčić, koju je nenadano uhvatila jaka migrena poslijepodne i koja se ispričava što ne može sudjelovati, ali naši gosti, odnosno naš autor Ivan Herceg, kolega Halo, dobro. Davor Šalat i pjesnikinja i kritičarka Kristina Špiranec govorit će o knjizi sasvim sigurno vrlo lijepo i moderirati sami sebe. Pa eto, uživajte u ove večeri i kasnije u svirci koja vas očekuje. Samo još da ne zaboravim, knjigu Duhovi iz Zlatne omče danas možete kupiti po sniženoj cijeni, tamo iza. Evo, Lea Kovač pokazuje knjigu, tako da slobodno navratite i nakon samog službenog dijela. Naša druga imena. Znak opasnosti u gradu, no nitko se ne boji sirena. Gladni ljudi negoduju glasno, Stjepan Radić svuda unaokolo. Šuti, kažem najbližem supatniku, nisi od onih za govornicom. Šuti i duhu kažem, nisi bio uza njih, a sad su iza tebe. Najbolje je pričati o vremenskoj prognozi. Uzalud, ni mrvice ne padaju s neba. Znam. Gledaj moje bore na licu i ne govori nikome da voliš. Ljudi slijede ljude. Neki svjedoci su nestali. Svejedno, još je mnogo vremena ostalo za istragu. Vrh je crn, spreman za još jednu borbu, ali s nama. Kad dođe sloboda, čista poput miševa, i ti i ja ćemo biti ponosni na naša druga imena. Hvala. Nedostaje mi malo svjetla. Ima se može malo svjetla ovdje organizirati, ne vidim. Jako je mračno za čitanje. Potop. Kad doživiš poraz, a vani pada kiša, pomisliš da neće prestati 40 dana i noći. Odeš u sobu i šutiš. Sjeti se svega ružnog, tužnog što si tog dana vidio ili čuo. U očima ti kišobrani, izlozi, osmrtnice, a u glavi samo tvoje vijesti. Ime u potrazi za prezimenom, dimnjakom kuće i bijelim svijetom oko njega. Pogledaš li zid, na oči će ti se zalijepiti vlastita sjena, posteri i suho lišće. Ne začepiš li uši, čućeš kucanje na vrata i riječi žene koje daje ti cvijet na čuvanje. Biće zbunjen kao kiša, a ni prvi dan nije prošao. Kiša. Sljedećeg jutra došla je kiša, iz daleka, iz velikih usta nebeskih riba. One su 2 godine prije Krista popile svu vodu na planetu. Nitko nije znao kad će je vratiti. Svi su čekali, i ja sam čekao i kišu i tebe. Kuću
u koju ću uzidati svu tvoju šutnju. Hvala. Evo, dobra večer svima sada nakon što sam pročitao nekoliko pjesama. Hvala vam velika što ste došli. Doista u velikom broju. Tu su moji kolege i prijatelji književnici, tu su moji kolege i prijatelji glazbenici, kolege s fakulteta davnih dana kada smo počeli raditi i pisati, kolege s posla, velika vam hvala. Čitao sam za početak iz prve knjige, dakle iz 90-ih godina kada smo ja i Alen Galović koji tamo u ćošku sjedi dobili nagradu Goran za svoje prve rukopise. Dakle, to je bilo 1994. i ovo je zapravo knjiga izabranih pjesama kojom zaokružujem tih 30 godina na književnoj sceni. Ko se sjeća, to su bila neka sasvim druga vremena nego danas. Ima ovdje i mlađih koji se tih vremena ne sjećaju. A ovi prvi stihovi su zapravo napisani na pisaćoj mašini. Ko zna kako to izgleda dobro, ko ne zna. Dakle, nije bilo promocija ovakvog tipa, bio je rat. Čak nismo ni išli na dodjelu nagrada u Rukovdol, nego smo je primili ovdje u muzeju Mimara. Uglavnom, nešto što nema nikakve veze sa ovim 21. stoljećem u kojem sada živimo. Dalje ćemo, sada ukratko objasniti kako će teći ova večer. Napravit ćemo prvo neko slovo o knjizi samoj. Sa mnom su večeras Davor Šalat, pjesnik, književni kritičar, prevoditelj, i Kristina Špiranec, također pjesnikinja i kritičarka, pa će oni nešto više reći o samoj knjizi. Najprije Davor, nakon toga ćemo napraviti malu pauzu i Ivan Kapec će svirati nekoliko pjesama, pa će onda u drugom dijelu Kristina govoriti i na kraju će svirati Dunije, Dunja Knebel, Nina Romić i Jelena Galić. Davore, izvoli, tvoja riječ. Hvala ti, Ivane. Dobra vam večer. Ako je igdje stvar u kvaliteti, a ne u kvantiteti, onda je to poezija. Mislim da je to danas najevidentnije možda od svih razdoblja. Ivanov opus nije velik. On se sastoji od 6 zbirki pjesama i jednog rukopisa i sakupljen je u, dakle, knjizi Duhovi i zlatne omče koja se zove Izabrane pjesme i nove pjesme. Mislim da tih 70-ak pjesama pružaju izvrstan uvid u razvitak jednog opusa, 30-godišnjeg opusa od početka do kraja, da poezija uvijek dobiva kada se čita koncentrirano u malim dozama, da tako kažem, a moram priznati da me pomalo odbijaju zbirke koje imaju po 120 ili 150 stranica. Dodatna prednost ovakvog načina je to što je samo Hercegovo pjesništvo takvo da ono ističe liričnost, sažetost, pojedine motive i probleme koji se razvijaju iz knjige u knjigu vrlo pažljivo i koji zapravo imaju svoju logiku. U 30-godišnjem razdoblju Herceg je počeo od razmjerno sličnih tema, razvio ih gotovo logičnim putem i došao do njihovih krajnjih izvora. Čuli smo da je zapravo pripadao generaciji 90-ih. Ja sam isto pripadao generaciji 90-ih, pa mogu govoriti iz prve ruke. To je bilo jedno razdoblje velikog prijeloma, zbunjenosti i čak se govori o 2-3 godine potpunog interregnuma poezije u Hrvatskoj. Ne zaboravimo da, dakle, 1994.
Herceg dobiva maloga Gorana, izlaze naša druga imena. Herceg kasnije u 90-ima objavljuje još 2 zbirke pjesama i dobiva još jednu nagradu Zdravko Pucak, koja je također jedna od najvažnijih nagrada za mlade pjesnike. Dakle, pomalo se obličuje nekakvo novo stanje. Kasnije je Sanjin Sorel napisao studiju o generaciji 90-ih, dakle, ipak je identificirao tu generaciju kao nekakvu, ne možemo reći cjelinu, ali nešto što se može raspoznati u odnosu na recimo 80. ili na 2000. i tako dalje. Pri tome Sorel je smatrao da je zapravo neoegzistencijalizam ono što je bilo u temelju svih koji su pisali, posebno mladi tih godina, sa s jedne strane slabim subjektom i jakom zbiljom. Čujte, onda stvarno nije teško bilo biti slabi subjekt, kao nažalost i danas, gdje postoji vrlo jaka zbilja. Tako da se taj slabi subjekt mogao postaviti ili patetično prosvjedujući protiv te zbilje ili zazivajući razne promjene ovakve ili onakve, ili na neki način se u duhu postmodernizma, gotovo bih rekao, pomiriti s njome i povući u svoj privatni svijet, na neki način opažati ono što je oko njega i usredotočiti se na one najbliskije odnose sa najbliskijim ljudima. Upravo to su vodeći pjesnici tada i učinili, čak se govori o svojevrsnoj kolektivizaciji lirskog govora, dakle da se na slični način pisao. Ima toga i kod Hercega na početku, dakle ono što je kasnije sretnije ili nesretnije kršteno kao stvarnostna poezija, bez puno metaforike, sa dosta pripovjedalaštva i sa uočavanjem onih temeljnih stvari oko vas, često jednog usamljenog pojedinca ili pojedinca koji pokušava ostvariti ljubavne veze pa mu malo uspijevaju, malo ne uspijevaju i tako dalje. Sada, to je početna situacija i Ivana koji dolazi u Zagreb na studij, s jedne strane uočava stvarnosne detalje Zagreba, urbaniteta, živi u iznajmljenom stanu, s druge strane se sjeća, odnosno posjećuje svoj krapinski zavičaj, dakle to je nekako osnovna opreka na početku. Subjekt je još uvijek monološki, nekako govori o svojoj situaciji. Sad, glavna razlika koja će se dogoditi u Hercegovu opusu je zapravo uspostavljanje dijaloga. Ulazak u odnos sa ljubavnom partnericom. Tu kreće promjena karaktera te poezije. Ona postaje emotivno raznovrsnija, ona postaje i stilski raznovrsnija i zapravo će postati temelj velikog dijela njegovog pjesništva. Taj odnos sa partnericom će se moći tematizirati u recimo isto jednom stvarnostnom ključu života u nekom interijeru, stanu i tako, ali postaće zapravo okidač za imaginaciju, za razne izmaštane svjetove i prostore. To će pak doživjeti vrhunac u Hercegovoj, pa možda do sad i najbolje ocijenjenoj zbirci Anđeli u Koroti, koja već zalazi u 2000. Gdje zapravo Herceg izmaštava potpuno jedan novi svijet, otok ljubavi bismo rekli, gdje zapravo u svim sjajnim slikovitim slikama morskog ili podmorskog prostora govori o jednoj gotovo idealiziranoj i romantiziranoj ljubavi sa partnericom. Međutim, i u tom trenutku kada ta je ljubav najjača i međusobno se najviše prožimaju ti partneri, zapravo stalno tu ljubav prati zlokobna sjena onoga što je druga najvažnija Hercegova tema, a to je da je zapravo čovjek korjenito sam,
S druge strane, ne samo što je korijenito sam, nego je korijenito sam i u cijelom kozmosu. Dakle, na neki način to su one stare egzistencijalističke teme, metafizičke nezbrinutosti, gdje nemamo uporište ni u čemu i Herceg iz zbirke u zbirku postaje sve svjesniji toga i na neki način kada u Anđelima u koroti je ljubav najjača, ona je u istom trenutku zapravo i najupitnija. Ona zapravo je svjesna svoje krhkosti, privremenosti i na kraju svoga pada u osamljeništvo. Kasnije će Ivan dosta tematizirati mogućnosti s jedne strane opet ljubavi, s druge strane samoće, kako se zapravo može u takvim situacijama postaviti, koliko može se u ljubavi ostvariti, koliko opet kada ostaje u tom prostoru samoće, što mu onda preostaje. Zapravo u zbirci kada će doći Babilon, koja je, rekao bih, zadnja izvorna zbirka pjesama, jer ovo ipak možemo smatrati izabranim pjesmama i novim pjesmama, ta se situacija uvelike zaoštrava. Dakle, Herceg je manje više svjestan gotovo nemogućnosti sljubljivanja dviju osoba i nužnosti pronalaženja nekakvog rješenja ljudske egzistencije kakva jest da jest. Pronalazim tu mogućnost na jedan ne posve definiran način do dana današnjega, u nekakvoj možda paralelnoj stvarnosti, u nečemu što je onkraj naših riječi i naše spoznaje, nešto što je radikalno drugo i drugačije. To drugo i drugačije se može identificirati na različite načine, psihološke, duhovne, transcendentne eventualno, i zapravo taj paralelni svijet koji Herceg naslućuje se također najviše naglašava i u zadnjem ciklusu, usput rečeno objavljenom u Vijencu, ne znam je li cijeli ciklus, ali veći njegov dio, Nulti život. Tu zapravo dolazi do kontrabića razno raznih do duhovnosti duhova koji zapravo simboliziraju ono što se ne može izreći, ono što poezija tek može naslutiti i ono što Ivan može istraživati, rekao bih, u budućnosti. To je prostor neodređenosti i prostor njegovog mogućeg poetičkog razvoja. Dakle, sve ove idejne mijene su pratile i stilističke mijene koje sada ne želim nabrajati, od govora koji je manje metaforičan, koji je posve metaforičan, do, gotovo bih rekao, filozofskog govora. I sada ako to sve nekako sažmemo, tih 30 godina, rekao bih da je Ivan Herceg na aktualnoj domaćoj pjesničkoj sceni glas iznimne misaonosti, liričnosti, intimizma i neoegzistencijalističke tjeskobe. 30 godina koja obuhvaća knjiga Duhovi zlatne omče pokazuje dugačko pjesničko iskustvo koje se pažljivo taložilo u jedan ne pretjerano opsežan, ali vrstan pjesnički opus, stvaran s velikom preciznošću i poetskim umijećem. Koliko god Herceg dijelio neke poetičke odrednice s drugim pripadnicima svojeg naraštaja, a to je vidljivo, toliko su obilježja njegova pjesničkog razvoja vrlo osebujna i, rekao bih, i stojim iza toga, duboko položena u duhovni prostor suvremenog hrvatskog pjesništva, što nadam se da će se i ovom knjigom još više aktualizirati i naglasiti i, rekao bih, zaključiti. Hvala vam. Hvala, Davor.
Hvala Davoru. Ja sam preuzeo ovu neku polu moderirajuću ulogu zato što nam se šefica i urednica knjige Sanja Lovrenčić razboljela i nije večeras s nama, ona je trebala moderirati. Pa ću evo ja sad reći da ću pročitati ponešto iz svake knjige, po pjesmu, možda dvije, da se stekne neki dojam kako je to išlo od davne 1994. godine. Sad ću čitati iz druge knjige, iz Noći na asfaltu, i to će biti pjesma, samo malo, Sedlo u kojem lutam. Dirala sam kipove i malo sedlo u kojem lutam, kažeš u napukloj noći. Čekala sam i pravu smrt, čekala sam samo da me tražiš, uplašiš me i ostaviš. Kao početak nemira koji traje. Ljudi zaboravljaju poruke koje govore o malim odlomcima tuge. Trebam tvoj vid. Obnavljam sve u tajnom pohodu, svemir prašume. Plaši me pitanje podcrtano prošlošću. Što hoće taj čovjek? Preskakanje dana. Toga dana bez vremena ponovo sam htio provjeriti gdje je izvor čudnoj toplini koja mi se tako strašno širi lubanjom. Zbog nje sve češće izlazim i opet ulazim u sebe. Uske trake svijeta omataju mi tijelo. Žele zadržati malenog morskog konjica, hipokampusa, gospodara sjećanja. Opasno preskačući dane, letio sam blještavim hodnicima, tunelima, magnetskim sobama, punim umjetnih žena. Mislio sam da sam u onoj drugoj, trećoj, četvrtoj i petoj, da sam žena. Zbog nje sve češće izlazim i ponovo ulazim u sebe. Isprobavanje života. Presvuci se zauvijek u djevojčicu u kabini za isprobavanje života. Ogrni se plaštom izgubljene kćeri i vrati u sebe. U mrežu koja opisuje savršene krugove potopa, u kojem će svi preživjeti, ali nestati s lica zemlje. Daću ti svoju drugu, vjerniju ruku i hodati s tobom po smrznutoj vodi, po snijegu što prodaje zadnje snove, samo da bi ih mogao još jednom pasti. Da bi mogao prekriti sve što je bilo i što će se dogoditi u mislima, u vezivnom tkivu, beskraja i trenutka. Kao da više nemam vremena, počeo sam tražiti ožiljke na svim danima, i jučer i sutra. A oni dobivaju značenje tek kad zaboraviš čitati i pisati. Kad opet se rodiš kao čovjek ili ustaneš iz mrtvih, a sve oko tebe ostane isto kao jučer i sutra. Kao da više nemaš vremena, počela si zapisivati poruke o nama i prekjučer i preksutra. Danas nisi ovdje, imaš dogovor sa svojim ja. Čekaš da ti se javi iz svjetla, iz mraka, iz vizine, iz dubine, iz utrobe u kojoj počivaju svi zakoni, molitve i grijesi. I evo za kraj ovog bloka još jedna naslovna, Duhovi iz zlatne omče. S one navodno svjetlije strane i dalje iskušavam ruke krila. Još je mnogo letača, no ne znam koliko ljudi, a koliko drugih bića. Daleko su, ali kao da se neprestano dodirujemo. Prolaze me trnci, jer znam da sigurno ima duhova. A oni donose vizije, slinu s okusom algi, grudi sa slatkim mančmelovom, trbuhe i koljena novorođenčadi, žuto cvijeće i malo cimeta za vječni obrok. S one, navodno druge strane, nakon slobodnog pada kroz golemu zlatnu omču,
Uvlačim se u prozirnu kuglu i visim na žici, iznad blještava polisa. U polutami ti mjehuri izgledaju kao nježna sapunica, naivne dječje glave. Prolaze me trnci jer znam da ima duhova, a oni nikad ne spavaju. Buše rupe u vremenu, kradu misli zvijezda vodilja, ljubomorno mijenjaju svjetove i onda ih gledaju s nevidljivih balkona. Hvala. Evo sad molim za kraj ovog prvog bloka da nam se pridruži Ivan Kapec. On će odsvirati, evo tu je, on će odsvirati 2 pjesme. On je čak i uglazbio neke moje pjesme, to su te pjesme, pa da čujemo kako to zvuči. Jedan, ops, evo ga, čujem, dobro. Jedan, dva. Jedan. Jedan, dva. Dobar večer još jednom svima. Ja bih htio nešto reći prije nego što otpjevam ove 2 pjesme od Ivana Hercega, to jest njegove tekstove. Htio bih reći nešto, budući sam ja knjižničar isto, da mi je ova knjiga, ova knjiga je nevjerojatno lijepa kao predmet. I ja sam, kad sam dobio tu knjigu, ja sam nosio je svaki dan u torbi jer mi je naprosto bila lijepa, nisam je ni otvorio. Ali taj tvrde korice, odličan font i uživao sam naprosto u tom artefaktu, jel? I naravno onda sam počeo malo i čitati. I kako sam ulazio iz kako je to 30 godina pjesništva, iz jednog svijeta u drugi, našle su se neke pjesme koje su meni bile jako zanimljive i dobre za glazbit. Pa ja ću probati večeras evo 2 držite mi fige. U svakom slučaju vrijedi imati tu knjigu. Tamo se može kupiti, evo kaže. Moj otac češlja lozu, on nikad ne spava jer želi znati kad će doći Babilon.
zida zemlju. Grli oblak i zaostali zvuk. On je znao, on je bio moja kula, moja vjera. On je znao, on je bio moja kula, moja vjera. Moj otac pojednostavljuje zvijezde. Moj otac smišlja daljinu. On sni za uvijek, jer ne može znati kako će doći otac. On sni za uvijek, jer ne može znati kako će doći otac. Hvala lijepo. I evo, druga je ono strano. Noćas sam središte mraka i nitko živ nije mi u krugu. Sjena je konačno ušla u sjenu. Oko je zaslijepilo oko. Ti si iza zavjese i čekaš, ne znaš da više nismo. Tuđi miris, tuđi pupak, sve je onostrano. Tuđi miris, tuđi pupak, sve je onostrano. Hvala lijepo. Hvala Ivanu na ovakvim divnim stihovima i evo, uživajte dalje u večeri. Ne znam
gdje je nestao tonac, pa ću se ja prikopčati na ovaj treći mikrofon. A tu je. Dobro. Ja ću sada pročitati još 2-3 pjesme, pa će onda Kristina nešto više reći o knjizi. Kao snijeg. Noću ne mogu spavati, pa slušam kako rijetki duhovi Zagrebom voze vrijeme. Ponekad naglo zakoče kao da su izgubili cestu, niz moju kralježnicu, niz oblake, niz snijeg. I prijatelji su mi rekli laku noć, ali opet ne mogu spavati. Zamišljam nas na svadbi u nekom restoranu na rijeci, kojom u svako godišnje doba teče čisti snijeg koji nitko ne vidi. Ja poželjela sam vjenčanicu, a ti si mi obećao nevidljivost. Nikoga nije bilo da te proturječi, nikoga nije bilo da me ne vidi. Samo ja i ti, ti bez mene, ja bez tebe, kao svaki napušteni snijeg. I kod kuće, kaže majka, pada snijeg koji nitko ne vidi. I roditelji su mi zabrinuti. Nebo se spustilo tik do zemlje, ljudi su se smanjili na nokat, i ovi ovdje i oni tamo, blizu i daleko. Noću ne mogu spavati, pa slušam kako rijetki duhovi slušaju snijeg kao snijeg. Tijelo. Otok nas je proždirao iznutra, cvilio i strugao po žilama i živcima poput fantomskog gusarskog jedra. Sjedeći nasred ceste u kukuljici od paučine, ti rađala si mrtvo dijete. Bez razuma zapomagala tuđim glasom. Krv ti se slijevala po bedrima, topila kamenje i mrave i začas bila si samo izbočina, strano tijelo u čistoj prašini. Bio sam mrtav na trenu, bio sam ništa, kao što to tijelo može biti. I teški su bili krici, mrvili još tople bubnjiće, kosti i kožu u ničiju kašu. Bio sam tvoj u trenu, bio sam ništa, kao što tijela to mogu. Moram li još išta priznati? Svijet ima onoliko svjetova koliko je smrti, koliko je mračnih džepova u zemlji od istrunulih rođenja. Nama više ne treba nijedan. Dvostruki život. Plutamo po svijetu u kojem se ne govore imena, ni razlozi nesreće. Šuti se iz daljine i blizine. Govoriš na svojoj strani kreveta, na svojoj strani života, koji sastavljaš i rastavljaš kao masku za sjene pod našim ukočenim tijelima. Priznajem, i za mene je teorija sreće u poljupcima na crno i praksa nemira u svakom napuštenom danu. Priznajem, negiram i tebe i sebe, cijeli jedan život, pola tvoj, pola moj. I Bogu nas za smrt nježno imenujem. Plutamo po svijetu u kojem se ne oprašta ništa, ni moć, ni nemoć. Voli se iz daljine i mrzi iz blizine. Šapućeš sad sama za sebe, za drugu stranu života, pola tvog, pola mog. Hvala. Evo sada molim Kristinu da i ona kaže nekoliko rečenica o knjizi. Kako je ona vidjela sve ovo? Dobro večer svima. Me dobro čujete sad? Velika mi je čast biti danas ovdje i jako mi je drago što me Ivan pozvao da danas govorim o njegovoj knjizi. Čitala sam njegove knjige prije nekoliko godina, a sad sam se imala priliku vratiti i sagledati ih malo drugačije kao jednu cjelinu. Moram se složiti s Davorom. Rekao je da su jako dobro pjesme odabrane
u knjigu izabranih pjesama jer se stvarno iz ciklusa u ciklus može vidjeti kako su se mijenjali ti stilski modusi i tematske preokupacije, odnosno kako smo od neoegzistencijalizma preko ljubavne utopije stigli do velikih ontoloških i spoznanih pitanja, kao što je naglasio Davor u svome pogovoru i zapravo i nešto već i rekao o tome. S obzirom na to da se kolega Davor već bavio pjesničkim fazama, ja sam se danas odlučila fokusirati na ovu knjigu i iznijeti vam jednu svoju iscrpnu interpretaciju. Nadam se da vas neću previše zamoriti, probat ću nekako to skratiti. Naime, odlučila sam se baviti motivom duha iz naslova. Zašto duh? Čini mi se da je on u uskoj vezi sa stalnom temom, a mogu reći i atmosferom Ivanove poezije, a to je prisutna odsutnost. Odnosno, možemo reći manjak subjekta, žudnje, smisla i jezika. I stvarno vjerujem da svaka dobra literatura na neki način prokazuje taj utemeljiteljski manjak i da nas upozorava na trošivost i prolaznost našega bića i na naš jedini stalni objekt, a to je smrt. Dakle, počnemo sad s manjkom bića, odnosno subjekta i smisla života kao nekakvom niti koja se od početka provlači u toj poeziji od prvih pjesama pa sve do novog rukopisa i to je naravno povezano s egzistencijalnom potkom na kojoj počiva ta poezija, s osjećajem nedostatnosti, zakinutosti i praznine. Motiv smrti tako se pojavlja već u prvoj pjesmi u ovoj knjizi, a treće nepostojeće. Ivanova poezija puna je takvih proturječja kao što su puna praznost, prisutna odsutnost, ništa nešto, ne ljudi, a isto tako i likova koji nisu ni živi ni mrtvi, a to su zapravo ti spomenuti duhovi, anđeli, vampirica i slično. Također tu su i motivi okrnjenih tijela koji također na neki način već naglašavaju to napuknuće subjekta. Imamo motive obezglavljene kose, stranih tijela, tijela bez tijela, ledene crvotočine u lirskom subjektu i tako dalje. Evo primjer iz pjesme Savršen labirint, tu imamo te motive, dijelove tijela koji iskaču iz ekrana. Evo citiram. Bilo koje nebo iznad nas uvijek je veliki ekran. Iz njegovih kutova vrebaju krvave zastave. Kad izlete umjetničke grudi, spolovila ruke i stopala. Dakako, tu je i važan taj motiv duhova koji sam već spomenula. On se pojavljuje već u prvoj zbirci Ivanovoj i to u pjesmi koju se čitao Naša druga imena, kao nešto čiju prisutnost lirski subjekt prepoznaje kao jedan entitet s kojim on komunicira. I naravno to je pjesma po kojoj je knjiga dobila naslov, to su Duhovi iz Zlatne omče, a meni je bila jako zanimljiva jedna pjesma koja nije ušla u ovaj odabir, a to je pjesma iz knjige Noć na asfaltu. To je zadnja pjesma iz te knjige, a ona završava stihovima: odmorit ću se od nestajanja i reći ti da zovem se duh i kako sam svuda, s crvenim ružem na usnama, kao tišina. Dakle, nisu duhovi samo ta bića koja noću opsjedaju lirski subjekt, koja upozoravaju na nekakvu prošlost, proganjaju lirski subjekt ili, kako kaže jedan stih, kradu misli zvijezda vodilja, već i subjekt sam pripada tom svijetu utvara i sjena. Lirski subjekt već jednim stopalom uronjen u onostranost. Smrt je uvijek dio njegova daha i u stvarnosti je zapravo cijelo vrijeme parcijalna, iako je već i sama stvarnost nestvarna, kao što lirično naglašava jedna pjesma kako nestaje snijeg. I bilo mi je jako zanimljivo te sve motive povezati s osjećajem zazornoga o kojem govori Freud u svome tekstu Uncanny, gdje kaže da u biti likovi koji nisu ni živi ni mrtvi ponašaju se kao nekakvi zazorni glasnici smrti, koji nas stalno upominju o toj našoj nestalnosti, prolaznosti i manjkavosti.
Međutim, ne bih rekla da u ovoj knjizi postoji nekakva atmosfera zazornoga, ima određene vrste tjeskobe, ali više je riječ o pomirenju, o prepoznavanju manjkavosti i o potvrđivanju tuđosti i stranosti u nama. Zapravo takva atmosfera je prisutna već u Ivanovim prvim pjesmama i to je nekakva ravnodušnost, tiho i mirno sagledavanje stanja oko sebe. Nema tu sad nekakve borbe, otpora, zapravo postoji pomirenje sa statičnošću i krutošću života. Naime, u prvim pjesmama vidimo da lirski subjekt iz vlastite sobe promatra kako vani pada snijeg ili kiša i potvrđuje to što vidi, ali isto tako potvrđuje i svoje unutarnje stanje, kao da ne postoji neki alat kojim bi se moglo to promijeniti. I on zapravo pristaje na vlastito poništavanje i raspršivanje. I mogu reći da upravo to balansiranje pridonosi dojmu iznimne zrelosti Ivanove poezije, koja je uvijek odmjerena i u kojoj ništa ne strši. Ona se u svojoj konciznoj formi temelji na permutacijama, na modulacijama različitih rečenica i sintagmi, na ponavljanjima sa zaokretom i iako stalno postoji nekakva želja za mjenom i drugim mogućnostima, što je vidljivo recimo baš u zaigranim projekcijama budućnosti i ljubavi iz sjajne knjige Snimke zemaljskih uzdaha, čini mi se da je ta mijena zapravo uvijek već iluzija. Također važna mi je bila i boja crvena, koja je isto simptomatična. Spomenula sam u toj pjesmi Crveni ruž na usnama, a u drugoj pjesmi Nestajanje, koju sam ranije čitala, navodi se da je krevet crven, jezik crven, pogled lirskoga subjekta je crven i koža ljubljene je crvena. Dakle, ta crvena boja kao opreka bjelini i prozirnosti ponajviše govori o žudnji ljubavi i o želji za dodirom i susretom, iako se već na samom početku zna da svaki taj pokušaj istinske povezanosti, da je već u početku nepostojeći, da je osuđen na propast. Međutim, ta ljubav zaista je gorivo Ivanove poezije i o tome svjedoče različiti ljubavni stihovi, naglašene apelativne funkcije, počeši već od zbirke Noć na asfaltu pa sve kasnije. Da, oni svjedoče o potraživanju intime, povezivanja i upoznavanja, iako je već u to samo upoznavanje utkano zaboravljanje. Evo primjera iz pjesme O nemogućim licima. Ona počinje stihom svaki te dan iznova poželim upoznati, a završava strofom koja počinje stihom svaki te dan iznova poželim zaboraviti. A ne smijemo ni zanemariti da je sama figura apostrofe kao figura zazivanja nečega što nije prisutno također utjelovljenje te prisutne odsutnosti. Dakle, riječ je o poeziji koja počiva na opsjenama i permutacijama identiteta i žudnje. Naravno, tema ljubavi, tema žene bila bi svakako jedna posebna tema, ja sad ne stignem ovdje o svemu govoriti, ali mogu reći da taj dijalog koji postaje kasnije sve važniji, koji postaje glavni modus kazivanja u ovoj poeziji, na kraju postaje mjesto ispreplitanja, umnažanja, uvrtanja i izokretanja između ja, ti i tvoje moje. Tako u pjesmi Jezici, koja pripada zbirci Kad će doći Babilon, ispremješaju se i jezici i oni su se zapravo zapleli kao zmije otrovnice. U kasnijim pjesmama idemo sve više prema nedostatnosti jezika, odnosno prema nemogućnosti da se išta sačuva u riječi i da se riječima ikako približimo ljudima ili ljubavi. Jezik je tako ograničen, ograničena je naša stvarnost, budući da granice našeg jezika određuju granice našega svijeta. I bez obzira opet na sve to kako stižemo do negativnog predznaka pamćenja i značenja, zanimljivo je da i dalje postoji ta čežnja za razumijevanjem koju možemo prepoznati u pjesmi Klopka. Pa sad još ću to citirati. Zajedno smo božanstveno izbrisani, a čeznemo za razumijevanjem. Za drugim
koji će nas dešifrirati kad slova postanu samoubojice. I mogu stoga zaključiti da Ivanova poezija život predstavlja, šifrira i dešifrira kao jednu klopku, kao zamku u kojoj smo uvučeni već od samoga rođenja. Ona nas nekako uvijek vraća na sam početak, nas poznaje o toj našoj samotnosti, prolaznosti i zapravo besmislu ljudske egzistencije. I upravo tu vidim zlatnu omču iz naslova. Ona je simbol naše ograničenosti, te petlje, okretaja, zavrtnja. Ivanova poezija govori o tim našim fantazmama, o nemogućnosti da društvo potpuno se uključi pojedinca, ali i o nemogućnosti tog ljubavnog odnosa, a njezina osobitost u tome što nam već od samoga početka laži ne predstavlja kao istinu i objelodanjuje naše antagonizme. Kasnije se sve više prema kraju u novome rukopisu inzistira na zajedničkoj sudbini ljudi, odnosno na tom problemu naše egzistencije, pa lirsko ja postaje lirsko mi. I ja sam se zapravo zapitala, jesmo li onda svi mi duhovi iz zlatne omče? Održavamo ravnotežu svijeta kako bismo zadržali mogućnost maštanja u nekoj drugoj, boljoj stvarnosti. I za kraj, može se zaključiti kako je omča istovremeno i mjesto ispreplitanja, mjesto iz kojeg nastaje poezija. Ta čudovišna sila koja se bez obzira na sve ne da obuzdati, ušutkati. I ona nam postavlja pitanja koliko smo si trošnosti i uzaludnosti naše egzistencije spremni priznati, možemo li se bez obzira na manjkavosti našega subjekta u ljubavnom odnosu ipak preklopiti i hoćemo li se unatoč tome voljeti. Eto, tako sad sam puno toga rekla, nadam se da vam je bilo zanimljivo. To je to, hvala vam na pažnji. Još, evo, nekoliko pjesama za kraj, a onda će nam cure zasvirati za sam kraj. Evo, sad ću čitati nešto iz novog rukopisa, dakle ovo o čemu je zadnje govorila Kristina. Prva pjesma, Nulti život. Kako gledati autoportret, izvrnuti se u drugu formu, format Nulti život. Ako osjetiš strah, čuvaj ga za proljeće, za rođenje u nestvarno, u početak poraz. Ti imaš staklene ruke i bojim se gledati u njih, jer nemaju krvi. Volimo se i pitamo zašto. Prošlost je ljubav čvrsto oblijepljena selotejpom, a naš mir nečistoća, čistina na kojoj smo neljudi. Obiteljski duhovi. Škripa nesreće čuje se u tijelu, kao masivni ormar u staroj kući kad noću ga zatresu obiteljski duhovi. Pogrešne su žile unutra, pogrešno sjećanje, dodiri i riječi. Djedovi i bake pričaju mu uspavanke kroz poroznu zemlju. Ali tijelo čuje ono što ne govore. Bez pitanja, u sjeni. Čeka prostor za sebe. Kontrabića. Uhode nas kontrabića. Izlaze iz zidova i podova. Sjedaju u naše fotelje. Spavaju s nama i u nama. Čude se našim ritualima, disanju i smrti. Prisutni smo i odsutni, stanari i podstanari, vojeri, malo vjerni, malo nevjerni, nevidljivi poput rata iz djetinjstva, bolesni od života, neprobavljene krvi. Nikada ne prelazimo crtu, ni mi, ni oni, samo mijenjamo mjesta. Postajemo okrutni, kao Bog bez vjernika. Mora koju nitko ne može opisati, koje se bojimo, i živi i ne živi. I još možda jedna ili dvije, evo još dvije kratke. Odlazimo. Bog je tužan i zato tako okrutan, prema nama, prema zvijezdama.
Nema stvaranja ni rađanja i ovo nije svijet ni podsvijet. Hodamo unatrag, govorimo i volimo unatrag. U blatu tražimo postelju i posteljicu, kao djeca, kao starci. Lica su nam zamišljena sreća. Nismo živi, a ni mrtvi još. Šutke se okrećemo na mjestu, stojimo i odlazimo. I zadnja, istina. Ako imaš što reći, reci tiho, da te čuju samo mravi i ljudi pod zemljom. Oni znaju čuvati tajnu i istina im je važna, važnija od života. Hvala. Hvala. Velika hvala. Doista se jako lijepo i ugodno osjećam kad vas sve vidim ovdje, kad ovako idem kao kamera s jedne strane, s lijeve na desno i kad vas sve onako u lica pogledam, stvarno sam sretan. Hvala za kraj i mojoj izdavačkoj kući koja je objavila ovu knjigu, dakle Mala zvona, svima koji su sudjelovali u njenoj izradi, od glavne urednice Sanje, preko Davora koji je pisao popratni tekst. Hvala i svim mojim izdavačima koji su prije objavljivali knjige, koji su sudjelovali u mom književnom putu do danas. I vidimo se na nekom drugom književnom susretu, nadam se, uskoro. A sada molim naše Dunije da se prebaci na stage, a mi odlazimo u publiku. Hvala još jednom i vidimo se.
za kraj, molim vas malo pažnje. Večeras su sa mnom, s nama, moje drage prijateljice s kojima sam mnogo puta do sad surađivao i vjerujem da ću i dalje i opet, i ne samo ovdje nego i u inozemstvu. Imali smo više dobrih zajedničkih nastupa. S nama su cure koje sada sviraju u grupi Dunije, a inače imaju svoje samostalne karijere ili u nekim drugim bendovima. I nedavno su i snimile novu ploču koju toplo preporučujem. Nadam se da će uskoro biti i koncertna promocija u Zagrebu. Dakle, s nama su Dunije, Nina Romić, Dunja Knedl i Jelena Galić. Uživajte! Ci ono konjić livadi srzava, ci ono sokol po grani zletava, ci ono konjić po grani zletava. Čija ono ruža v gradu na obloku, čija ono ruža v gradu na obloku. Konjića mi sobom bratec dovodio, konjića mi sobom bratec dovodio, a sokola mi pak po sestrina dala, a sokola mi pak po sestrina dala, a ružu si jesam sama zasadila, a ružu si jesam sama zasadila. Pitam tebe, grličica, kaj se navek žalosti. Da me ljubav tebi gible, sama dobro ti vidiš. Da me ljubav tebi gible, sama
ti, kaj se ne bi žalostila, da me moraš staviti. I u vojnu, dragi golub, mora budeš oditi. I u vojnu, dragi golub, mora budeš oditi. Hvala lijepa. Dobro. Evo jedna malo šaljiva pjesma. Šašava. Koja je bila aktualna prije 100 godina kad su morali muški uglavnom ići trbuhom za kruhom u Ameriku, a mislim da je dosta aktualno i danas kad mnogi moraju otići. Ova se zove Pozdravi iz Amerike. O ženama koje su se nadale da će nositi fine cipele, međutim svu lovu su morali dati da bi platili za put, a mislim Amerika nije baš ono što su očekivali. Spominale, kaj bodejo, šošore nosile, kaj bodejo, šošore nosile. Ne bodejo, šošore nosile, nek bodejo, šemo se hodile, nek bodejo, šejbo se žene domaj, svi smiriti brišu. Svi smiriti brišu. Ne. Dobro. Nadajmo se da se dobro. Nešto približimo da se slučajno ne. Ma znati ću.
dragi sprosio. Mome licu ti govorio, Bojano milčice moja, ti govorio. Da me nikad udariti neće, milčice moja, udariti neće. To ne prošla nit nedelja dana, Bojano milčice moja, nit nedelja dana. Uzima trostruke korbače, Bojano milčice moja, trostruke korbače. Pa me pije z večera do dana, večera do dana. A ja odem svojoj miloj majki, Bojano milčice moja, svojoj miloj majki. Primi mene, majko, na povrate, Bojano milčice moja, majko, na povrate. Ako li me ti uzeti nećeš, Bojano milčice moja, ti uzeti nećeš. Svežem oči i u vodu skočim, Bojano milčice moja, i u vodu skočim. I evo za kraj jedna pjesma koju sigurno i svi znate. Možete zapjevati s nama. Čula jesam da se dragi želi srce moje, čula jesam da se dragi želi srce moje. Jagoda malena, jagoda črvena, pozdravi mi Koprivnici dragoga. Jagoda malena, jagoda črvena, pozdravi mi Koprivnici dragoga. Nek se ženi, to je drago meni, srce moje. Nek se ženi, to je drago meni, srce moje. Jagoda malena, jagoda črvena, pozdravi mi Koprivnici dragoga. Jagoda
pozdravim ih Koprivnici dragoga. Jednoj ruki kitu žmarina, drugoj ruki malenog sina, pozdravim i Koprivnici dragoga. Jednoj ruki kitu žmarina, drugoj ruki malenog sina, pozdravim i Koprivnici dragoga. Jednom čestitamo našem prijatelju Ivanu Hercegu na predivnoj knjizi.